Udruga Fra Mladen Hrkać osnovana je 2012. godine, a do sada je pomogla tisućama ljudi koji su na liječenje dolazili u Zagreb. Temeljna misija je pružiti osobama koje se liječe u zagrebačkim bolnicama dom daleko od doma. Mi to volimo ovako reći od srca, jednu toplu riječ, podršku i naravno podršku u vidu smještaja i hrane za vrijeme njihovog boravka i liječenja u Zagrebu. Osim sveobuhvatne materijalne potpore, udruga svojim korisnicima pruža i onu psihološku te duhovnu, a iskustva korisnika govore da je upravo takva podrška bila ona koja im je pomogla proći kroz teški period života. Mogu reći da ponekad od nepoznavanja ili od straha oni znaju reći, ma ne treba meni nikakav psiholog sad, ali kad upoznaju našu kolegicu Vlatku i druge kolegice koje su i socijalnu radnicu i tako, koji su, ajmo reći, prve kontakt osobe s kojima dolaze u doticaj, onda kažu, a ipak nam treba. I onda s vremenom, ako su duže kod nas na smještaju, većinom sudjeluju u jednoj volonterskoj aktivnosti. Kažemo volonterska jer se događa popodne, predvečer, gdje imamo zajedničku molitvu krunice, gdje onda oni imaju i duhovnu podršku u vidu zajedničke molitve, oni koji žele i osjećaju se da im to treba, ali i potičemo ih da meditiraju, da rade na sebi, na očuvanju tog zdravog duha, kako bi zaista mogli biti podrška svojim članovima obitelji koji su na liječenju. Rad udruge bio je inspiriran životom hercegovačkog Franjevca Fra Mladena Hrkaća, koji je svojim nesebičnim načinom života drugima pomagao i njihove potrebe stavljao na prvo mjesto. Udruga je, rekla bih, samo nastavak rada jednog plemenitog čovjeka, kakav je Fra Mladen Hrkać zasigurno bio, koji je imao srce za ljude u potrebi. Srce da im otvori vrata svog skromnog doma ili smještaja u zagrebačkoj Dubravi gdje se nalaze naši Franjevci, kada bi ljudi mu se obratili da trebaju smještaj ili podršku dok se oni ili članovi njihovih obitelji tu liječe. I on je to godinama činio, ali u skrovitosti bi rekli, da se ne zna. Ipak s vremenom se pokazala i potreba pojavila da trebaju se nekako to organizirati bolje, da jedan čovjek čini razliku, ali da su potrebe višestruko veće i evo tu je onda i formalno registrirana udruga. Udrugu vode civili, znači nije to isključivo, znaju nas pitati zbog imena, ali mogu samo onda Hrvati i katolici doći. Mi kažemo ne, mogu doći svi koji su u potrebi. U udrugu su dobrodošli svi koji su u potrebi, pa su tako, osim iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, prisutni korisnici iz Crne Gore i Sjeverne Makedonije, a u knjizi dojmova mogu se pročitati i njihovi komentari. Ljudi koji odlaze od nas, odlaze s velikom zahvalnošću i obično je ta priča ide u smjeru da hvala vam što ste bili tu kada nam je bilo najteže. Jer dok se čovjek ne razboli i nema takvu jednu kriznu situaciju u životu, možda i ne poima što to znači biti podrška nekome. I to nije samo osigurati mu smještaj ili topli dom gdje ima biti, nego biti mu prijatelj, zagrliti ga, ponuditi osmijeh i to je nekako ta razlika. Sustav funkcionira tako da se osoba sa zdravstvenim poteškoćama uz obaveznu pratnju javi 3 dana prije dolaska u Zagreb. Kapaciteti u smještaju su najčešće popunjeni i zbog toga se rezervacije ne primaju. Reću samo da se radi o stotinama osoba, a o tisućama usluga koje pružimo na godišnjoj razini. Ono što mogu podijeliti da zadnjih godina, posebno od kad smo imali ovu korona krizu, da su se brojke, nažalost, jako, da ne kažem utrostručile, povećale. Povećala se i potreba za ovakvom vrstom usluge i smještaja. Nekad prije, kad sam ja došla u udrugu, to nije bilo tako davno, prije 4 godine,
bila je situacija da su naši korisnici većinom bili obitelji ili osobe koje su i u slabijeg imovinskog stanja, spadaju nekakve skupine u riziku od siromaštva i slično, no danas to nije tako. Zagreb je postao nepriuštivo mjesto za stanovanje. Stanovi u kojima su korisnici smješteni su u blizini bolnica, što im je od velike važnosti. Stoga udruga trenutno u planu ima dugoročni projekt koji bi uvelike pomogao rješavanju pitanja smještaja. Da smo mi, vezano je također uz projekte, u fazi izrade projektne dokumentacije, ako Bog da dogodine već početka radova na obnovi jedne kuće koju smo također uz pomoć donacija kupili, koja se nalazi u blizini zagrebačkih ključnih bolnica i koja bi bila trajnije rješenje za pružanje ove izvan institucionalne usluge i u toj kući bi onda istovremeno mogli primiti 13 obitelji. Naravno, veliki je posao pred nama, sama prilagodba tog objekta koji trenutno nije za tu vrstu smještaja i usluge kakve mi pružamo, ali to bi bilo jedno stabilnije rješenje i dugoročnije. Udruga se uglavnom financira preko donacija, ali i iz javnih sredstava preko raznih projekata. Mi imamo veliku bazu naših donatora, kako fizičkih, tako i pravnih osoba. Rekla bi za i 1 euro i jedna konvertibilna marka, jer imamo udrugu i u Bosni i Hercegovini, je itekako važna i vrijedna u našem poslovanju, ali ipak bez projekata, bez nekakvih dodatnih izvora financiranja, mislim da ne bismo mogli ovu razinu kvalitete i vrste usluge pružati, kao što je to sad slučaj, tako da evo i moj dio posla je upravo u tom dijelu da i prijavljujemo se i vrlo transparentno i odgovorno provodimo projekte za koje dobijemo financiranje, jer financiranje dobivamo uglavnom iz javnih sredstava, ministarstava ili EU fondova. Članovi i volonteri redovito posjećuju korisnike i kroz razne aktivnosti čine njihov boravak u Zagrebu i težak period što lakšim. Već sam spomenula molitvu u stanovima s korisnicima, to je vrlo jedan pristup poseban, gdje vi onda iz prve ruke, evo mi smo danas u uredu, ali vi kad ste u prostoru u kojem borave ljudi koji su naši korisnici, odnosno korisnici naših usluga, to je ipak jedna intimnija atmosfera, vidite onda iz prve ruke zašto je potrebna takva usluga, pa evo ja potičem svakako naše volontere da nam se pridruže u takvoj aktivnosti ili one koji će tek postati naši volonteri. Osim molitve imamo redovite šetnje s korisnicima, malo da im skrenemo misli sa svakodnevnih problema. To su nekakve redovite aktivnosti. Od ostalih aktivnosti koje se organiziraju su najčešće one društvene poput odlazaka na predstave, igraonice za djecu i razne druge koje će pružiti motivaciju i na najbolji mogući način provesti i pomoći prebroditi teško životno razdoblje onima koji kroz njega trenutno prolaze.